More i mi. Emisija kroz koju vas udruga Mare Mio vodi u 6 dijelova sa 6 različitih tema o očuvanju i zaštiti mora, te savjetima što i kako učiniti da bi u budućnosti svi vidjeli more baš ovako kako ga vidimo i mi. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo. Questa trasmissione è cofinanziata dall'Unione Europea, dal Fondo Europeo per gli affari marittimi e la pesca. Dobar dan svim slušateljima radija Eurostar, Dino je sa vama, a sa mnom je predsjednica udruge Mare Mio, Arijana Turković. Dobar ti dan. Dobar dan. Emisija je u sklopu projekta Eko Kamp Umag i tema treće emisije su invazivne vrste. Arijana, izvoli. Današnja tema je jedna od najbitnijih kada se priča o očuvanju mora. Jedna od najvećih prijetnji u moru su invazivne vrste. U današnje vrijeme ne postoji more u kojemu se invazivne vrste ne nalaze, a svaka od njih stigla je u to drugo područje na neki određeni način, ali sve invazivne vrste imaju određeni broj istih negativnih utjecaja na okoliš. Možemo reći da su invazivne vrste koje prirodno ne žive na nekom području, već su došle namjernim ili slučajnim putem, te negativno utječu na bioraznolikost, zdravlje ljudi i ili čine ekonomsku štetu. Neke od karakteristika koje nam čine invazivne vrste su brz rast i reprodukcija, agresivnost i visoka tolerancija na promjene u okolišu. Jedan od najvećih problema što se tiče invazivnih vrsta je taj što ekosustav u kojemu se one nalaze nema mehanizme kontrole protiv takve vrste utjecaja. Ono što invazivne vrste čine ekosustavu može biti izumiranje autohtonih vrsta, promjena strukture zajednica i zauzimanje područja autohtonih vrsta. Invazivne vrste mogu dospjeti na različite načine na neko novo područje, a najčešći način su balastne vode. Dino, znaš li ti šta su to balastne vode? Pa znam što je balastni tank na brodovima, tako da su balastne vode najvjerojatnije voda u tim tankovima, je li tako? Da, znači balast je voda koju brodovi uzimaju radi stabilnosti plovidbe. Pa zašto je to problem? Znači, to funkcionira na način da brodovi balast uzimaju u nekoj određenoj luci u kojoj se nalaze i zatim kreću na put. A tu, kada razmišljamo o brodovima, moramo razmišljati o velikim prekooceanskim brodovima. Kada brod stigne u neku drugu luku ili malo izvan luke, ispušta balast te se brod naposljetku puni novom vodom, odnosno novim balastom. To stvara mogućnost prijevoza stranih vrsta na drugo područje gdje se iste do tada nisu nalazile i onda te iste vrste kroz vrijeme se počinju nastanjivati i pretvaraju se u invazivne vrste. Znači, za dat neki primjer, imamo veliki kontejnerski brod koji se nalazi u luci u New Yorku. Taj brod, znači, razmišljamo o moru u New Yorku koje je totalno drugačije nego ovo kod nas. Znači, skroz druga vrsta ekosustava. Taj brod je u New Yorku uzeo tone i tone njihovog mora, došao do luke, na primjer u Trstu, i u Trstu je ispustio svu tu vodu koju je on pokupio u New Yorku. Znači, on nije tamo pokupio samo vodu. On je pokupio i alge, i fitoplankton, i zooplankton, i sve moguće vrste koje su tamo živjele i on je lagano preplovio sve do Trsta i tamo ispustio sve to. A jel postoje neki zakoni koji reguliraju Postoje, da, i postoje zakoni, znači to je međunarodni zakon što se tiče plovidbe i on zatražuje da brodovi moraju imati sustave pročišćavanja balastnih voda. I sad to svi praktički noviji brodovi prekooceanski imaju. Ali je problem u tome što takvi brodovi ne mogu uništiti sve. Znači, takvi brodovi, takvi sustavi. Znači, taj sustav će možda uništiti malo većeg raka, malo, ajmo reći, znači neke veće organizme i neke poznate vrste planktona, na primjer. Ali pogotovo planktona živi jako puno vrsta koje mi uopće ne poznajemo. Znači, ti planktoni bi mogli imati potpunu otpornost od svih onih sustava uništavanja koji su oni stavili u taj balast. I to se na kraju i dokazalo, zato jer u zadnjih par godina i svim tim, jer to su sustavi u principu kemijski, znači to su kemikalije koje se ubacuju u tu vodu.
i neki tanki filteri za pročišćavanje, ali neće jedan filter pomoći nekom malom mikroskopskom planktonu. I skužilo se da ni to ne uništi sve vrste, jer ne može, jer ne poznajemo sve te vrste. Sigurno postoje vrste planktona koje su otporne na te kemikalije i to su možda i vrste koje postoje od uvijek na zemlji, koje su prošle apsolutno sve promjene u okolišu. Mm-hmm. Kako da ih onda uništi jedna kemikalija koja se ubacuje da bi ih kao sve ubila. Tako da za sad, za balast ne postoji pravi sustav za uništavanje, a i to je problem zato jer je to najveći način uvoza invazivnih vrsta u sva mora i oceane. Znači najveći je, to je broj jedan problem. Da. Invazivne vrste mogu također dospjeti ljudski namjernim unosom, akvakulturom i akvaristikom, kao što je na primjer vrsta alge Caulerpa taxifolia. Vrsta alge slučajno je unesena u moru pored Monaka. Naime, nalazila se u jednom akvariju i ne zna se kako ni zašto alga koja je pobjegla iz akvarija, pa to se tako dešava, je, i završila u moru. I toliko je jaka i toliko je invazivna da doslovno u par godina je prekrila praktički cijeli Mediteran, a to što ona radi, ona se doslovno širi i kako se širi, tako ubija sve druge vrste koje ima pored sebe. Alge i morske cvjetnica, da. Znači, ova alga je počela prevladavati i stiskivati sve ostale alge, a i životinje, ponajviše one koje su pričvršćene, na primjer kao koralji ili spužve. I zapravo nam je najveći problem to što je jako štetna za Posidoniju oceaniku, što smo rekli u prijašnjoj epizodi, da je jedna od najbitnijih morskih cvjetnica zato što je mjesto razmnožavanja i mjesto sakrivanja i mjesto zapravo i življenja većine nama važnih vrsta u Jadranu. Rekla sam znači da invazivne vrste mogu također dospjeti ljudskim namjernim unosom, što se zapravo najčešće vidi kod kopnenih vrsta, ali imamo isto tako primjera u kojima su se unosile, a to se većinom radi o slatkovodnim vrstama, ribe koje su bile u rijekama, odnosno u Italiji imamo slučaj u kojemu je dospjela jedna vrsta ribe u rijeku. I ribari su tada probali tu vrstu i shvatili su da je dobra za jelo. I ta vrsta se polako počela unositi i u lokalne restorane. I sad šta je bilo? Bilo je da je te invazivne vrste, odnosno brojevi te invazivne vrste su se počeli smanjivati. A njima je to bio problem. Zašto? Zato što su oni počeli dobivati nekakav profit od te vrste. I onda su oni namjerno još dodatno ubacivali tu vrstu slatkovodne ribe u rijeke kako bi oni i dalje mogli putem restorana i putem same prodaje te ribe dobivati prihod iz nje. Šta razumijem iz neke ljudske potrebe, ali isto tako je skroz negativna stvar zato što je na kraju ta vrsta invazivna ribe pobila sve druge autohtone vrste koje su živjele u toj rijeci. Spomenula sam i unos invazivnih vrsta putem akvakulture. Iako se to kod nas nije desilo, bilo je slučajevima u kojima su se uzgajale određene vrste morskih organizama u nekom području gdje te vrste nisu bile autohtone. I većinom fizički bi se razbio, na primjer, kavez od uzgoja gdje se nalaze i ta vrsta bi jednostavno pobjegla iz kaveza i tako bi se proširila po tom području. Za naše područje jedno od najbitnijih pojmova vezanih za invazivne vrste su lesepsijski migranti. Dino, na šta te podsjeća pojam lesepsijski migranti? Pa apsolutno na ništa, ali naučit ću sad. Da, znači takva vrsta migranta je dobila naziv po Lesepsu koji je izgradio Suezki kanal. I znači taj pojam nama označava jednosmjerno i uspješno napredovanje vrsta iz Crvenog mora u istočni dio Sredozemnog mora putem tog Suezkog kanala. Ti isti lesepsijski migranti u većini slučajeva dospijevaju balastnim vodama.
znači iz brodova koji su bili u Crvenom moru i došli su preko Sueskog kanala do Sredozemlja. Znači Sredozemno more, iako znači Jadran spada u Sredozemno more, znači ako spominjemo Sredozemno more ili Mediteran, to ne znači da se takve vrste nalaze samo u tom južnijem dijelu, nego i u Jadranu. To se sve skupa gleda. I većina stvarno vrsta invazivnih koje se kod nas nalaze jesu lesepsijski migranti. Sad ćemo preći baš striktno na Jadran. Znači u Jadranu su invazivne vrste već godinama ili oduvijek česta pojava i ima ih puno više nego što ljudi misle. Otprilike 5% vrsta u cijelom Mediteranu je invazivno, što znači da većina njih se nalazi i u Jadranu. Jadran je područje koje je savršeno za invazivne vrste. Zašto? Zato jer je maleno. Znači dužina mu je otprilike od 800 km, što je za jedno more jako maleno. Jedino što ne mogu dospjeti veći organizmi invazivni. Zašto? Zato što je zapravo Jadransko more jako plitko more sa jednim jedinim dubljim dijelom koje je Južno-Jadranska kotlina koja ima dubinu od 1233 metra. Nešto što pomaže invazivnim vrstama je to što Jadransko more ima strujanje suprotno od kazaljke na satu. Odnosno, znači struje kreću sa juga i penju se sve gore do Trsta i od Trsta se spuštaju dole. Znači idu cijelo vrijeme uz obalu. Mm-hmm. I vrste koje se, na primjer, ko što je morski orah, koji se ne kreće sam, nego je vođen strujama, njemu je to savršeno da bi se on mogao nastaniti na doslovno svaku obalu u Jadranu koja postoji. Još dvije stvari koje mogu dovesti do toga da se takve invazivne vrste približe obali su pojmovi upwellinga i downwellinga. Na primjer, ako imamo vrste koje se nalaze malo dublje izvan obale i javi nam se upwelling, time će se te vrste približiti obali. Zato što je upwelling proces kojim se duboke hladne vode uzdižu sve do obale na površinu i to je sve vođeno vjetrom. A downwelling je suprotno. Znači dolazi nam površinska voda koja je topla i udara u obalu i spušta se na dno i voda se hladi. Zašto je to bitno? Zato što u oba slučaja se mogu invazivne vrste približiti tako što ili jedne dođu sa površine i udare u obalu ili druge dođu sa dubine i isto tako udare u obalu. Evo, mi ćemo napraviti jednu kratku glazbenu pauzu pa se vraćamo našoj temi.
a time. Bleeding, I'm bleeding. My cold little arm. Oh, I can't stand myself. And I know in my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try. You believe in you and I. In my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try. You believe in you and I. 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 Maybe this time I can be strong, but since I know who I am, I'm probably wrong. Maybe this time I can go far, thinking about where I've been ain't helping me start. Dragi slušatelji, dobrodošli nazad u treću emisiju Udruge Mare Mio. Tema ove emisije su invazivne vrste, pa Arijana, možemo nastaviti. Sad ću opisati 4 vrste koje su kod nas invazivne i koje su možda malo poznatije. 3 od njih se nalaze kod nas na sjeveru, a jedna od tih za sada još nije zabilježena na sjeveru Jadrana, ali je bitna za spomenuti zato što je ekstremno toksična. Prva vrsta koju ću spomenuti je plavi rak, odnosno latinski Calinectes sapidus. To je rak koji je donesen balastnim vodama. On je specifičan po tome što osim nogu ima i peraje. Znači njemu su zadnji par nogu su mu pretvoreni u peraje, što ih čini jako, jako dobrim plivačima i dopušta im da se bez problema kreću kroz more. Imaju veliku reprodukciju, što znači da se brzo šire i stvaraju veliki broj potomaka koji se lako adaptiraju. Plavi rak je svejed i hrani se apsolutno svime šta može dohvatiti. On ima neke karakteristike koje su jako, jako tipične za invazivne vrste. A to je, kao što sam rekla, visok reprodukcijski potencijal i može podnijeti visok salinitet, visoku temperaturu i nisku koncentraciju kisika. Zašto je to tipično za njih? Zato što sve invazivne vrste većinom imaju karakteristike koje naše autohtone vrste nemaju. Znači da se događaju tako velike promjene u salinitetu, temperaturi i kisiku, naše vrste bi pomrle odmah. Na, ove mogu preživjeti puno duže. Tako je, i mogu preživjeti praktički bilo šta. Plavi rak je izrazito agresivan rak, a prepoznatljiv je baš po toj njegovoj karakterističnoj plavoj boji. Ima jako snažna kliješta koja mu pomažu prilikom kidanja više namijenjenih, zapravo prilikom kidanja, što mu jako pomaže isto tako za njegovu prehranu, s obzirom da smo rekli da je svejed. Sa tim jakim klještima on može razbiti školjkaša, odnosno razbiti mu školjke, tvrde ljušture i pojest ono što je unutra.
Kada bi se takav rak počeo izlovljavati kod nas, znači rakovi se većinom izlovljavaju vršama. Vrše ne bi mogle biti iste i istog materijala kao što su za druge vrste rakova koje se kod nas koristi. Tako, jer su jači i zato što imaju ta jaka klješta s kojom bi oni bez beda razbili ove vrše koje se inače kod nas koriste. Znači, ako bi se koristile vrše za njih, trebao bi se koristiti neki puno jači materijal za koji smo sigurni da oni to ne bi mogli razbiti. Iduća vrsta o kojoj ću pričati je vrsta ribe koja se zove strijelka ili latinskog imena Pomatomus saltatrix. Ovo je vrsta ribe koja je vrsni predator koja može narast do 130 cm i težit do 14 kg. Ta vrsta je užasno agresivna. Inače dolazi iz Australije, Novog Zelanda i Južne Afrike i ona je, na primjer lesepsijskog migranta. Količina agresije koju ta riba ima je toliko jaka da se našlo slučajeva u kojima je ta riba ubijala druge vrste riba tako, ne da ih pojede, nego zato što u principu iz područja gdje ona dolazi ima predatora koji će nju pojesti, ali kod nas ona nema neprijatelja. Znači da ona ne može niti bježanjem ispustiti svu količinu energije koju ona ima. Isto tako kod nje je poznat i kanibalizam. Znači, može jesti i napadati koliko god želi, te se može reproducirati i rasprostranjivati apsolutno bez straha. I inače se mrijesti tijekom proljeća i ljeta kada raste temperatura mora i hrani se uglavnom ribom, rakovima i glavonošcima. Nađeni su isto primjeri gdje je ta vrsta ribe uništavala ribolovne alate, poput na primjer mreža stajačica. Bilo je i primjera gdje su napadali ribe koje su već bile ulovljene nekakvim udičarskim alatima, na primjer pridnenim parangalima. Za sada postoje neki koji ju love na sjevernom Jadranu, ali to se većinom radi sportskim ribolovom ili se može naći ponekad u mrežama kao slučajni ulov. Iduća riba o kojoj ću pričati je isto primjer lesepsijskog migranta, a zove se srebrnoprugana puhača, koja je u Sredozemnom moru prvi put zabilježena 2003. godine kod obala Turske. U Jadranskom moru je prvi put bila zabilježena u 2012. godini i za sada nije zabilježena na sjevernom Jadranu nego samo na južnom, vjerojatno zbog toga jer sjeverni Jadran nije dovoljno dubok za nju. Jedna od najbitnijih karakteristika te vrste je to što ona sadrži jedan jako jaki toksin koji se zove tetradotoksin. Naime, zbog tog toksina je u UN-u baš zabranjena za jest. Nju, na primjer, u nekim azijskim zemljama jedu, ali to zato što kod njih postoje vrsni kuhari koji su posebno školovani za pripremanje takvih vrsta riba. Zašto je taj toksin toliko štetan? Zato što utječe na živčani sustav i u roku od par sati izaziva paralizu i smrt. Zadnja invazivna vrsta koju ću spomenuti je morski orah, odnosno latinskog imena Mnemiopsis lady. To je vrsta koju kod nas kad ju zovu ljigavac i koja je zadnjih par godina jako česta na našim plažama, te smo ju sigurno svi vidjeli i to u ogromnim količinama. No, iako mnogi kada pričaju o ljigavcu spominju meduzu, ona je daleko od meduze. Naime, morski orah je rebraš koji, da kažem na neki običniji način, ne bode i ne peče jer nema sa čim. To je vrsta koja je jako primitivna i praktički se nije mijenjala od kada postoji i jako dobro nastanjuje nova područja. Morski orah se zapravo može regenerirati, što znači da ako ga prepolovimo na pola, napravili smo apsolutno ništa, nego smo stvorili dva nova.
odnosno jednog novog. Jel postoji način za uništiti ih? To me jako puno ljudi pita i ono što bi ja rekla, najbolje je izvaditi van i staviti na sunce, na beton, da se osuši i to je najsigurnije. I ako ga vratiš nazad? Ako se već isušio, mislim, neće se ništa desiti. Zato što i, mislim, na 4 komada isto nema smisla i dalje se može regenerirati. Da. Osim što stvara negativne utjecaje na to što nije najugodnije kupat se među nje. Čisto zato jer je ljigav i niš drugo. Stvara jako negativne utjecaje na ribolov zbog njenog načina prehrane. Zašto? Zato što on jede ličinke riba koje bi jedno mogle biti velike i imati neku komercijalnu važnost. Isto tako dovodi nam problem i u turističkom aspektu. Naime, jer su plaže škife. Tako je, dođe neki turist u Umag i sad ću se ja ići kupati i ne vidi more od milion oraha. Znači, kod tih vrsta 2 nam donose jednu jedinu pozitivnu stvar, a to je da su plavi rak i strijelka jako ukusni. To mogu reći iz osobnog iskustva i dalje bi se moglo možda i raspravljati o tome kako bi se te vrste mogle početi uvoditi i u restorane. To je bilo to, te 4 vrste. I bitno je znati na kraju da je utjecaj invazivnih vrsta na okoliš, bilo morskih ili kopnenih, bitno za razumjeti da bi se na kraju probala naći rješenja za izbacivanje takvih vrsta iz ekosustava. Daj mi reci, jel postoje neki načini, po tvom mišljenju, kako bi se te vrste mogle istrijebiti iz ekosustava? Pa za sada ne postoji neki totalno dokazani način gdje su se invazivne vrste uspjele skroz istrijebiti, osim sa kopnenim vrstama je malo lakše, jer ako je malo veća životinja... Mi imamo više kontrole na kopnu nego na moru. Da, ali ako je malo veća životinja, dođe, mislim, ružno za reći, ali lakše je ubiti. A za ovo je ipak malo teže. Naprimjer, za onu algu kao Lerpu taxifoliju, što je pobjegla iz akvarija, šta su pokušali s njom napraviti? Pokušali su napraviti ogromne deke koje su oni preko nje stavljali na dno, kako ne bi moglo dospjevati sunce do nje i onda bi ju to ubilo i ugušilo. Šta je tu bio problem? To što oni nisu ubijali samo nju, oni su ubijali sve što se tamo nalazilo. Tako je. Ono što bi ja rekla, za ih smanjiti, jako je dobro ako su jestive uvesti ih u prehranu, znači i privatnu i u restorane. Mm-hmm. Isto tako nešto najjednostavnije što se može raditi, ali nije baš jeftino, je ići izlovljavati. Znači uvesti baš brodove koji će izlaziti van i lovit će tu vrstu dok se bar malo smanji broj, ali to je opet jako veliki trošak. A i opet ako su toliko agresivne kao što recimo plavi rak, toliko brzo se širi pošto ima veliki potencijal razmnožavanja, da i nema nekog pretjeranog smisla. Da, i zapravo ne postoji za sada jedan pametni odgovor na to pitanje. Da. Evo imam još jedno pitanje. U slučaju da se netko od slušatelja informira, sazna kako te invazivne vrste izgledaju i ugledaju ih naravno tokom kupanja, ronjenja, nema veze, jel postoji ikakav kanal kome to javiti? Ako se to i javi, ima li se šta za napraviti u tom slučaju? Pa znači, prvo bi krenula s tim da se stvarno nadam da će se ljudi potruditi otići na internet i pogledat sliku invazivnih vrsta i naučiti bar od prilike kako izgledaju. Pa ako se takve vrste ugledaju, znači postoji aplikacija koja se zove invazivne strane vrste u kojoj se može objaviti, odnosno upisati da smo vidjeli neku invazivnu vrstu. Ili se, znači to je aplikacija napravljena od strane Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Ili se isto tako može jednostavno naći kontakt za Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja i njima javiti koju smo vrstu ugledali, gdje smo ju ugledali i ako se može, ali to baš ako,
otprilike reći veličina organizma, na kojoj je dubini. To je malo teže, ali ako se može, dobro je i to javiti. Evo za kraj emisije samo još jedno pitanje, jer ljudi se naravno često pitaju, jesu li ti ljigavci ikako, odnosno orasi, ikako opasni? Ne, apsolutno niti malo. Znači za nas, za ljude, oni ništa osim što smetaju Nula. U plivanju. Mislim, opasni su jedino to što uništavaju neke prihode za ribolov. To kao indirektno utječe na ljude, ali baš da će, kad ih mi taknemo da će nam nešto biti, neće nam biti apsolutno ništa, a i fora je uzeti jednog u ruku i malo ga stiskat. Moram priznati da je. Evo Arijana, hvala ti puno. Hvala tebi. Ovo je bila 3. emisija udruge Mare Mio. Tema emisije je bila invazivne vrste. Mi se slušamo u emisiji broj 4, tako da evo, pozdravljamo vas. Arijana, bok. Bokić. Aj bok. More i mi. Emisija kroz koju vas udruga Mare Mio vodi u 6 dijelova sa 6 različitih tema o očuvanju i zaštiti mora, te savjetima što i kako učiniti da bi u budućnosti svi vidjeli more baš ovako kako ga vidimo i mi. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo e ribarstvo. Questa trasmissione è cofinanziata dall'Unione Europea, dal Fondo Europeo per gli Affari Marittimi e la Pesca.